Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli na nastavu politike i gospodarstva. Ja sam profesorica Željka Travaš i danas ću vas voditi kroz ovu video lekciju naslova Demokracija i ostali politički sustavi. Za rad na ovom satu potrebna vam je bilježnica i olovka, udžbenik, prijenosno računalo ili pametni telefon i pristup internetu. U svakom trenutku možete zaustaviti ovaj video i ponovno ga pokrenuti. Pri rješavanju zadanih zadataka svakako zaustavite video, riješite zadatak, a zatim ga ponovno pokrenite. Započnimo s opisivanjem demokracije. Zabilježite u bilježnicu barem 5 temeljnih vrijednosti demokracije koje vi prepoznajete. Jeste li naveli slobodu, jednakost, ravnopravnost, toleranciju, nenasilje, bez diskriminacije? Što je za vas demokracija? Smatrate li da je vaša zemlja demokratska? Obrazložite, zabilježite u bilježnicu. Ideja i riječ demokracija su grčkoga podrijetla. Demokracija dolazi od grčke riječi demos, što znači narod, i grčke riječi kratein, što znači vladati. Pa se može zaključiti da je u pitanju poredak u kojemu je na snazi vladavina naroda. Gdje je, kada i kako nastala prva demokracija? Prisjetite se gradiva koje ste naučili iz povijesti. Dakle, demokracija se prvi puta pojavila u staroj Ateni. Međutim, ta demokracija odnosila se je samo na pripadnike vladajuće društvene skupine, a ta je obuhvaćala uvjerljivu manjinu društva. Prisjetite se ili istražite putem interneta i zabilježite u bilježnicu kako je nastala i kako je funkcionirala demokracija u staroj Ateni. Zatim je kroz duga stoljeća demokracije nestalo, da bi se ponovno pojavila u zapadnom svijetu, gdje evo postoji tek posljednjih 200-tinjak i malo više godina. Od američke revolucije i takozvane Virginijske deklaracije o pravima iz 1776. godine i od Francuske revolucije 1789. godine i objavljene deklaracije o pravima čovjeka i građanina. Dakle, u 18. i 19. stoljeću zamjenjuje se ideja božanskog mandata vladara idejom pučke suverenosti. Idejom da vrhovna vlast pripada puku, narodu. Međutim, ne može vladati cijeli narod. Ne bi imao nad kim vladati. Prema tome, oblik vlasti koji odgovara toj ideji je predstavnička demokracija. U demokraciji se legitimnost vladajućih temelji na volji naroda. Predstavnička demokracija znači da odluke ne donose svi članovi neke zajednice, nego predstavnici izabrani upravo za tu svrhu. Dakle, volja naroda izražava se općim izborima. Biraju se predstavnici za parlament, za zakonodavnu funkciju, a nekad i za izvršnu funkciju, primjerice predsjednik države. Izabrani predstavnici vladaju u ime naroda, u skladu sa zakonom, ali da bome i svojom savješću i uvjerenjima, te na osnovi mandata dobivenih na izborima. Ako možete birati, za razmisliti je za koga biste glasali. Drugi oblik demokracije naziva se direktna ili neposredna demokracija.
Ona počiva na ideji da se pravedna vladavina može ostvariti samo ako odluke donose svi građani na koje se one odnose. Primjer takvog oblika demokracije je referendum. No, u suvremenim društvima koja su složena, na razini dnevne politike odlučivanje referendumom bilo bi nefunkcionalno, jer je previše odluka koje se moraju brzo donijeti. Odlučivanje također pretpostavlja neka složena tehnička znanja, a građana je mnogo, pa se u većini suvremenih država referendum raspisuje za odluke od posebne važnosti za građane, za državu, ili pak o nekim prijepornim pitanjima. Predlažem da istražite primjere referenduma koji su provedeni u Republici Hrvatskoj od njezina osamostaljenja. Primjerice, referendum o braku, kada je proveden i koji je krajnji ishod tog referenduma. Demokratski politički poredak, dakle, podrazumijeva institucionalizirani utjecaj većine članova društva na formiranje i obnašanje vlasti. Dakle, bitno je da se u demokraciji sve događa kroz zakonom određene institucije i procedure. I to možete uočiti na ovom slikovitom prikazu. Upravo sve polazi od građana koji su različitog društvenog položaja, različitih su interesa, interesno se odružuju, okupljaju u interesne organizacije, u političke stranke, ali koliko god bili različiti, jednakih su prava. Dakle, demokracija se pojavljuje kao posredna i predstavnička, što je baš uočljivo kroz djelovanje političkih stranaka. One su jedan oblik političkog organiziranja za osvajanje političke vlasti ili za barem veći ili manji utjecaj na nju. I svoje djelovanje one usmjeravaju na to da vladaju u ime naroda, to jest u ime društvene većine. Za ostvarenje tog cilja stoji im na raspolaganju prije svega izborni sustav. Tako se tradicionalna vladavina naroda svodi kroz izborni sustav na suglašavanje sa određivanjem predstavnika naroda. Putem izbora formira se parlament, a to je predstavnički oblik vladavine. U demokratskom političkom poretku moguće su tri tipa sustava vlasti: parlamentarni, predsjednički i polupredsjednički sustav vlasti. Oni se razlikuju s obzirom na odnos između zakonodavne i izvršne vlasti. U parlamentarnom sustavu ključna je uloga parlamenta. Moć je koncentrirana u parlamentu. On može, ima pravo imenovati vladu, nadzirati njezin rad, ima pravo izglasati nepovjerenje vladi u cjelini ili nekom njezinom ministru. Takav sustav primjerice ima Republika Hrvatska, Italija, Njemačka, Velika Britanija. Osim parlamentarnih sustava vlasti postoji predsjednički sustav. Tu izvršna vlast, odnosno vlada, na čijem je čelu gotovo uvijek predsjednik republike, je odvojena od zakonodavne vlasti, od parlamenta. Parlament ima pravo nadzirati rad izvršne vlasti, ali nema pravo smijeniti vladu, niti može uvjetovati tko će biti na njezinu čelu. Primjer predsjedničkog sustava vlasti su Sjedinjene Američke Države. Dakle, tu velike ovlasti, neovisno o parlamentu, ima predsjednik države. U klasičnom smislu u Sjedinjenim Američkim Državama ne postoje ni vlada, dakle ministarstva i ministri, nego postoje takozvani predsjednikovi ljudi koje on sam izabire i imenuje i odgovorni su samo njemu.
a državni tajnik ili tajnica obavlja funkciju ministra vanjskih poslova u evropskom smislu riječi. Vaš zadatak je sada da istražite i zabilježite u bilježnicu obilježja polupredsjedničkog sustava vlasti. Navedite naziv države s polupredsjedničkim sustavom. Zatim razmislite i opišite koji sustav vlasti ima Republika Hrvatska. Prisjetite se i ponovite što je legitimnost i kada je vlast legitimna. Razmislite, prepoznajte, navedite i opišite procese kojima se demokracija utemeljuje kao legitiman politički poredak. Danas je demokracija kakva takva stvarnost tek u 80-ak država svijeta i zahvaća otprilike 1/5 stanovnika zemlje. Ona je prihvaćena kao najpoželjniji poredak i poistovjećuje se s pojmom moderne države. Ali demokracija nije nešto dano jednom za svagda. Ona je kretanje, ona je proces. Dakle, demokracija se je mijenjala, ona je napredovala od onih prirodnih prava i jednakosti građana koja se pojavljuju u 18. stoljeću, pa preko građanskih i političkih prava u 19. stoljeću, zatim socijalnih, gospodarskih, kulturnih prava i jednakosti u 20. stoljeću, sve do zdravstvenih prava, zaštite prirode, zaštite osobe što se pojavljuju u novije vrijeme. Tako da bismo mogli reći da je demokracija u stvari način življenja u zajednici i to na osnovi slobodnog pristanka slobodnih osoba, odnosno građana jednakih u pravima i dostojanstvu. I na kraju, razmišljate li vi demokratski? Mnogi ljudi vjeruju da demokracija nije samo oblik vladavine, nego i način razmišljanja i ponašanja. Možemo reći da je demokracija oblik kulture. Svaka zemlja ima svoju kulturu. Kao dio te kulture postoje stavovi i mišljenja o vlasti i vladanju koji se stječu u obitelji, u školi i zajednici. Zato mnogi smatraju da je demokracija zapravo način življenja. Razmislite o ovim izjavama. Ive ne želi raditi. Ja mislim da bi svi trebali raditi i zarađivati za svoj život, ali ipak mislim da Ive ima pravo ne raditi. Ili, moja sestra treba činiti isto što i ja. Ja najbolje znam što je pravilno. Analizirajte ove izjave. Jesu li demokratske? Argumentirajte svoje mišljenje. I konačno, što očekujete da će demokracija donijeti vama? Osim demokracije, postoje i drugi tipovi političkih poredaka. Primjerice, aristokracija. Pojam dolazi od grčke riječi aristos, što znači najbolji, i označava vladavinu aristokrata ili plemstva. Dakle, plemstva u cjelini ili najviših vrhova plemstva. Pa se može reći da je aristokracija tip političkog poretka u kojemu vlast obnaša privilegirani društveni sloj. Elita. Primjer takve države je Sparta. Prisjetite se, učili ste iz povijesti. Spartom vlada kralj i geruzija ili vijeće starješina, u koje ulaze predstavnici uglednih obitelji i oni su doživotno članovi vijeća starješina. To je elita Spartanske države. Elita jest birani sloj ljudi u nekoj zajednici, ali je pitanje kriterija. Kriterij može biti stvarna ljudska vrijednost ili njegova klasna, odnosno grupna pripadnost.
Predlažem da se prisjetite što ste naučili iz povijesti o aristokratskoj Dubrovačkoj republici. Diktatura je tip političkog poretka, odnosno režim koji se izvodi pod dominacijom jedne većinske partije. To je vladavina osoba koje monopoliziraju svu vlast u državi, bez izvanjskih ograničenja. A vlast se svodi na ostvarivanje status quo-a, što znači zadržavanje postojećeg stanja, i privilegiranih interesa. Tu nema podjele vlasti na zakonodavnu, izvršnu i sudsku. Na vlast se najčešće dolazi nelegalno, na primjer državnim udarom. Vaš je zadatak da istražite i zabilježite u bilježnicu gdje je i kada srušena posljednja diktatura u Europi. Kako se zvao diktator? Koja je razlika u životu građana onda, u diktaturi i danas? Totalitarizam je do savršenstva dotjerana diktatura u kojoj se ostvaruje totalna moć državne vlasti na svim područjima javnoga, političkoga, kulturnoga, duhovnoga, privatnoga života građana. U svojoj biti to je totalna negacija svake politike, jer nema mogućnosti ni za kakav politički otpor, niti promjenu. Političke slobode građana u ovom političkom poretku potpuno su pregažene. Nema slobodnih izbora, slobode medija, slobode političkog djelovanja. To je u stvari jedna planska, savršeno organizirana vladavina koju osigurava totalitarni policijski aparat. Tu je važna i uloga vođe koji se prikazuje najvećim, najboljim i najmudrijim. No, od prevladavajućeg značenja za totalitarne režime jesu ideologija i neproračunljivi masovni teror. Ideologijom se stvarnost objašnjava tako da ju se prikriva, stvara se lažna svijest i jedna iskrivljena slika. Neke se ideje i vrijednosti, dakle, žele nametnuti kao istina. Osobita se pozornost poklanja indoktrinaciji stanovništva i to mladeži, a kontrolu nad odgojem mladih ima naravno partija. Masovni teror kojeg provodi totalitarni policijski aparat ima za svrhu upravo da stanovništvo razbija u izolirane pojedince koji onda sami ništa ne mogu promijeniti zbog straha od kazne, a kazne su brutalne. Istražite i zabilježite u bilježnicu koja su dva oblika totalitarizma obilježila 20. stoljeće u Europi. Po čemu se razlikuju, a po čemu su slični? Jedan tip političkog poretka je i tiranija. To je samovlast. Vladar nije izabran, niti mu je priznato nasljedno pravo. Dakle, tu nedostaje legalnost i legitimnost. Nema pravne ni političke sigurnosti i zaštite, tako da su sloboda, vlasništvo i život građana neizvjesni. Primjer takve države je Uganda u razdoblju od 1971. do 1979. godine. Monarhija i republika su oblici uređenja države, ali novija politička teorija svrstava ih i u političke poretke. Monarhija je oblik države, odnosno tip političkog poretka, u kojemu je nositelj suverenosti monarh, vladar. Njegov je položaj doživotan i nasljedan, a svi su ostali u odnosu na njega podanici, među kojima se oblikuje ljestvica društvenih staleža. Među monarhijama razlikuju se apsolutne monarhije u kojima vladareva vlast nije ničim ograničena. Dakle, on upravlja zakonodavnom, izvršnom i sudbenom vlašću.
za razliku od konstitucionalne monarhije u kojoj je vladar ograničen u obnašanju najviše vlasti parlamentom po odredbama Ustava. Republika je država, odnosno poredak u kojemu je nositelj suverenosti narod, jer nakon građanskih revolucija dolazi do promjene monarhijskog u narodni suverenitet. Dakle, vlast proizlazi iz volje naroda, a nosioci vlasti su ograničeni pravom, to je pisanim pravnim normama, ustavom i zakonima koji se jednako odnose na sve ljude. Nitko nije iznad zakona. To se označava pojmom pravna država. Dakle, već samo porijeklo pojma koji dolazi od latinske riječi res, što znači stvar, i publika, što znači opća, zajednička, javna, upućuje na to da je u pitanju država na čelu koje su izabrane osobe, odnosno državna djelatnost se predočava kao izraz zajedničke volje koja se stvara u parlamentu i koja se stvara putem izbora. I odluke izgledaju kao nešto što svi hoće ako žele živjeti zajedno. Istražite sada i zabilježite u bilježnicu koje su europske države monarhije i kakve su to monarhije, a koje su republike. Dragi učenici, vjerujem da sada razumijete da su političke zajednice organizirane i uređene na različite načine, kako u prošlosti, tako i danas. Razlikuju se prema načelima i vrijednostima prema kojima su uređene. Prvenstveno prema izvoru legitimnosti, odnosu između zakonodavne, izvršne i sudbene vlasti i prema proceduri biranja ili imenovanja vršitelja vlasti. Ovo su glavne odrednice prema kojima definiramo politički poredak. Upravo ste naučili nešto, vjerujem, o 7 različitih tipova političkih poredaka. I još jedan zadatak za vas na kraju. Razmislite, koji tip političkog poretka smatrate primjerenim postignutom u društvenom razvoju danas? Napišite esej o tome. Hvala vam na pažnji. Doviđenja do sljedeće lekcije.